Bog, dragi mališani, i svi vi koji volite bajke, danas vas vodim u čarobni svijet jedne od najljepših priča. Nekada davno bila je draga djevojčica po imenu Snjeguljica, koja je imala srce puno dobrote. Međutim, u dvorcu je živjela kraljica s čarobnim ogledalom. Kad joj je ogledalo otkrilo da je Snjeguljica najljepša, kraljica je postala jako ljubomorna. Snjeguljica je pobjegla u šumu i tamo pronašla dom sa 7 veselih patuljaka. Nažalost, jednog dana zagrizla je u čarobnu jabuku i duboko zaspala. Patuljci su bili jako tužni, ali tada se pojavio hrabri princ. Njegova dobrota probudila je Snjeguljicu, a zla kraljica naučila je da zavist ne donosi sreću. Snjeguljica, princ i patuljci živjeli su sretno do kraja života, podsjećajući nas da su dobrota i prijateljstvo najveća blaga. Ako vam se svidjela priča, pretplatite se za još čarobnih avantura. Vidimo se